Krešimir Bušić rođen je 6. srpnja 1987. godine u Mississaugi u Ontariju, gdje je završio osnovnu i srednju školu. 2009. godine na sveučilištu u Torontu diplomirao je elektrotehniku i računarstvo, te je 8 godina radio kao elektroinženjer u zrakoplovnoj industriji. Katolički bogoslovni fakultet sveučilišta u Zagrebu upisuje 2018. godine kao bogoslov Nadbiskupskog bogoslovnog sjemeništa u Zagrebu, gdje je i diplomirao 2023. godine. Za đakona ga je zaredio zagrebački nadbiskup Monsignor Dražen Kutleša 25. studenoga 2023. u župi Svetoga Ivana 23. pape u Zagrebačkoj Dubravi. Đakonski praktikum vršio je u župi Svetoga Petra Apostola u Zaprešiću. Za svećenika je zaređen 22. lipnja 2024. godine u Zagrebu. Marko Bušić rođen je 12. srpnja 1991. godine u Mississaugi u Ontariju. Osnovnu i srednju školu pohađao je u Mississaugi. Na sveučilištu York u Torontu završio je studij okoliša, a za vrijeme studija radio je u Scotiabank. U sjemenište Svetog Augustina u Torontu ulazi 2016. godine, gdje je i diplomirao. Za đakona ga je zaredio nadbiskup Toronta Monsignor Francis Leo u crkvi hrvatskih mučenika u Mississaugi 22. listopada 2023. godine. Đakonski praktikum vršio je u St. Justin Martyr Parish u Torontu. Za svećenika je zaređen 11. svibnja 2024. godine u katedrali Svetoga Mihaela u Torontu. Krešimir i Marko rođeni su u obitelji Ante i Dragice Bušić uz još 4 sestre, Mariju, Katarinu, Anicu i Antoniju, koje su udane i imaju svoje obitelji. Roditelji, Ante i Dragica, rođeni su u župi Kupres u Bosni i Hercegovini, otkuda su njihove obitelji odselile u Slavoniju, dok su njih dvoje potom otišli u Kanadu, gdje su, kao i mnogi drugi Hrvati, uz težak rad i odricanja stvorili obitelj i odgajali svoju djecu. Danas su, Bogu hvala, ponosni roditelji svojoj djeci, kao i djed i baka svojoj unučadi, a od ove godine posebno su blagoslovljeni postavši roditelji dvojice sinova svećenika. Obojica mladomisnika čitavo su svoje djetinjstvo i mladenaštvo proveli u župi hrvatskih mučenika u Mississaugi, kao ministranti, članovi folklornih grupa te kao sportaši u nogometnim ekipama, gdje je sazrijevala i njihova vjera, koja će ih godinama kasnije spojiti u sakramentu Svetoga reda i potpunom predanju služenju Kristu u njegovoj crkvi. Panje si Marija, dragi župljani, srdačno vam se zahvaljujem za sve molitve, za sve vaše podrške u zadnji vikend, zadnjih dana, uoči moje ređenje na samom danu. Prošlo je sve, hvala Bogu, u redu i radosno iščekujemo sad povratak da možemo s vama proslaviti našu zajedničku mladu misu. A very heartfelt thank you for all your prayers, and we look very much forward to celebrating our first Mass with you, with the whole Christian community. And we look forward to seeing you very soon. Thank you so much. Božji blagoslov. Božji blagoslov.